Zatresimo mrežu! Vrhunski sportski sadržaj od sada na ultimativnoj sportskoj adresi www.sportskenovosti.hr. Ja bih prvo odgovorio na drugo pitanje. Mislim da će ta utakmica biti za nas lakša, jer mi smo prvu utakmici stvarno imali jedan psihički pritisak. To se i vidjelo na terenu. Mi smo mogli trčati, ali međutim trčali smo u grču, nismo bili oslobođeni tog pritiska, jer ipak je bila prva utakmica, bila je utakmica protiv Austrije. Znači da smo tu morali dobiti pod svaku cijenu i na koncu smo to, hvala Bogu, i uspjeli. Što se tiče Njemačke, mi smo to jučer gledali. Igraju jedan sistem kontrolirani 4-4-2, stvarno cijela ekipa surađuje, nema tu nijedno koji ne radi, koji se tu sakriva, dapače, svi su tu u fazi obrane aktivni, a prema naprijed normalno da ima tu isto određenih igrača koji se ubacivaju i koji prave igrača viška. Tako da mislim da će nam to sigurno doći u susret, a ajmo je nazvati trema koju smo imali u prvoj utakmici, ona je sad nestala jer smo prvu utakmicu dobili i sigurno ćemo gledati i više jednu ekipu našu koja će biti što se tiče toga puno oslobođenija. Ma sigurno mi ako budemo igrali ono što smo uvijek igrali, sigurno to u prvom dijelu utakmice protiv Austrije isto bilo dosta dobro. Ako to budemo mogli što duže izdržati, znači 90 minuta je bilo optimum, onda imamo sigurno velike šanse. Međutim, ako budemo preskakali i samo izbacivali lopte bez cilja, onda će biti sigurno teško, ali svaka utakmica je različita, svaka utakmica počima iznova i to ne znači da ćemo mi sad igrati tako kao što smo igrali protiv Austrije. 4 dana su onda bila prošla ili prođe. Znači, ne vidim ja tu sad da će to biti tako kao što je bilo protiv Austrije.